Dnevna rutina u predškolskoj dobi donosi sa sobom puno uzbuđenja. A lijepa priča je idealan način za završetak uzbudljivog dana i odlazak na spavanje. Osim što ih klinci vole i što su zabavne, od njih imamo i koristi. Priče su općenito jako važne jer potiču razvoj na više razina. Znači, za početak potiču emocionalni razvoj kod djece jer djeca uče empatiju kroz priče, uče kako se početi družiti s nekim, kako uču komunikaciju i održati je. Nadalje, uče socijalni razvoj, znači kako se družiti s nekim, kako dijeliti neke igračke, neke dogodovštine, neke svoje dojmove. Kognitivni razvoj se iznimno potiče pričama, tako da je bogatstvo neprocjenjivo i što je još važno za spomenuti, razvoj govora se iznimno potiče pričanjem priča jer djeca proširuju vokabular, uče se komunikacijskim vještinama itd. Dijete ne može biti premalo za pričanje priča. Dobra priča uvijek je dobro došla i to već od rođenja. Potrebno ju je samo prilagoditi malom slušatelju. Recimo malom djetetu, bebi tek rođenoj, možemo potiho pričati ili pjevati. Neke jednostavne rime naprosto, koje možda imaju samo 2-3 stiha, ponavljati ih i ponavljati. U toj dobi oni vole kumulaciju i kumulativne priče u kojima se samo nešto nabraja i ponavlja. I onda kako se dalje rastu i razvijaju, onda koristimo različite rime, koristimo više stihova, koristimo možda ponavljanje sa nekim promjenama. I onda samo, znači, dižemo ljestvicu. Oni se popnu jednu stepenicu, mi se odmah penjemo isto tu stepenicu s njima. Oko 5. godine dijete razvija imaginaciju, pa se tako izbor priča širi. Sada u obzir dolaze i sve apstraktnije priče i bajke. No osim za razvoj priče, djetetu služe za još nešto. Priče za laku noć su iznimno važne jer stvaraju osjećaj sigurnosti kod djece. Mi odrasli nekad volimo recimo ponavljati nešto. Kad nam je neki film jako drag, volimo ga pogledati još jedan put, recimo. Tako i dijete voli stvar koja mu je draga i u kojoj se osjeća sigurno ponavljati, dobiti je više puta. I upravo priče za laku noć koje imaju svoje određeno vrijeme, koje se odvijaju uvijek istom prostoru, sa istim akterima, znači uvijek je to roditelj i dijete u istim okolnostima, one kod djece stvaraju osjećaj sigurnosti. I na temelju te sigurnosti, na temelju toga što se oni osjećaju ugodno, možemo razvijati dublju emocionalnu povezanost roditelja i djeteta. Neka čitanje priče bude dio rituala poput pranja zubića ili večere. Na taj ćete se način povezati s djetetom i istovremeno poticati razvoj njegovih kognitivnih sposobnosti, mašte i ostalih korisnih vještina koje se skrivaju iza dobre priče.